Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ako volite jednostavne recepte i čokoladu, sigurno će vam se dopasti današnji recept. Crna torta ukusna je slastica od 3 sloja s jednim malim trikom koji jako olakšava njezinu izradu. Biskvit i čokoladna krema zapravo se prave od iste smjese što jako olakšava cijeli posao. No usprkos jednostavnosti ona djeluje elegantno i bogato, pa je idealna kada trebate napraviti brz i efektan desert. U idućim minutama pogledajte kako jednostavno možete napraviti ovu ukusnu čokoladnu slasticu. Za današnji recept trebamo jaja, šećer u prahu, maslac, tamnu čokoladu, kakao, mljevene orahe i vrhnje za šlag. Prvo ću odvojiti žumanjke od bjelanjaka. Maknut ću bjelanjke sa strane da nam ne smetaju. U žumanjke ću dodati šećer u prahu i to dobro smiksati. Pijenasta smjesa je gotova. U posebnoj posudi pijenasto ćemo umutiti maslac. Narezat ću ga na komade. Evo ga. Ovako umučeni maslac ubacit ćemo u smjesu. Kad ste prebacili cijeli maslac, onda ga sjedinite sa smjesom. U umučenu smjesu dodajem orahe i kakao. Sad ćemo i to izmiješati. Smjesa je dobila jednoličnu boju i u nju ću sad dodati otopljenu čokoladu. Uključit ću štednjak da zavrije voda. Za to vrijeme ću narezati čokoladu na kockice da se prije otopi. Čokoladu ću staviti na posudu i čekat ćemo da voda zakipi. Čokolada se počela otapati. Para će je jako lijepo otopiti i bit će fina, glatka i sjajna. Svakako pazite na paru koja dolazi odozdo. Čokolada je fenomenalna, pogledajte je. Gasim štednjak. Čokolada se skoro otopila. Stavite čokoladu sa strane i dobro je izmiješajte. Tako će se otopiti preostali komadići. Ostavit ćemo je tu par minuta da se lagano prohladi. Dok se čokolada hladi, napravit ću snijeg od bjelanjaka. Dobili smo čvrsti snijeg kojeg ćemo sjediniti sa glavnom smjesom. Prije dodavanja bjelanjka ubacit ćemo u smjesu otopljenu ohlađenu čokoladu. To ćemo smiksati. Od ove čokolade smjesa za našu crnu tortu postala je stvarno tamna, a da bi postala mjehuričasta, u nju ćemo sada ručno dodavati bjelanjak. Nemojte ga dodavati odjedanput, nego u malim količinama. Sastojci se lijepo prožimaju i naša smjesa dobit će na volumenu. Evo ga, smjesa je lijepo ujednačena i spremna za daljnji postupak. Kalup promjera 26 cm, namastit ću sa maslacem i posuti sa krušnim mrvicama kako se biskvit ne bi zalijepio za podlogu. Evo ga. Pola napravljene smjese prebacit ću u kalup
Zagladit ću sa gladilicom. I smjesa je spremna za pečenje. Biskvit se peče na 185 stupnjeva u zagrijanoj revni 40 minuta. Druga polovica smjese ide na hlađenje u frižider. Prošlo je 40 minuta. Biskvit se baš lijepo ispekao. Vrijeme je da izvadimo kalup. Evo ga. Odrezala sam papir za pečenje veći od biskvita. S njime ću poklopiti biskvit. Preko papira ću staviti plitki tanjur i okrenut ću postolje. I nakon toga postolje maknuti. To radite lagano. Evo ga. Ovako ćemo ostaviti biskvit da se ohladi na sobnu temperaturu. Prije završnog slaganja torte istučit ću šlag. Baš se lijepo umutio. Idemo sada slagati tortu. Biskvit ću prebaciti na stavak za torte. Zatim ću oko njega staviti obrub i zatvoriti ga. Tako. Stavljam čokoladnu kremu koja se ohladila u frižideru. Malo ću je rasporediti. Pažljivo zagladite sloj kreme. Iako je istog sastava kao biskvit, biti će nešto svjetlija. Pretvoriti poseban sloj ove fine čokoladne torte. Evo ga, ovaj sloj je gotov. Sad ćemo gore nanijeti sloj šlaga. I njega ravnomjerno rasporedite i dobro zagladite. Moram priznati da ovako radeći ova torta uopće ne izgleda da se zove crna torta. Ali budite sigurni kad izvadimo iz kalupa da će torta opravdati svoje ime. Dobro zagladite na vrhu kako bi torta dobila lijepi ravni oblik. I sa ovim dijelom smo završili. Tortu stavljam na hlađenje do sutra. Torta je ostajala u frižideru preko noći i sigurna sam da je osvježavajuća. Idemo probati kakva je. I ova torta dokazuje da su jednostavni recepti često najbolji. Iako su biskvit i čokoladna krema napravljeni od iste smjese, u ovom desertu djeluju kao dva sasvim zasebna sloja. Fini čokoladni okus glavni je adut ove crne torte, a sloj šlaga na vrhu s njime se odlično nadopunjuje. Ovo je zaista izvrstan recept za sve ljubitelje čokoladnih slastica. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte ga, podijelite ga s prijateljima i besplatno se prijavite na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Ovaj i ostale naše recepte pogledajte na web stranici receptura.com. Bye! Jel ti dobra torta? Savršeno. Kupala bih se u njoj. Sad ga pretjeraš.